Istra se sve bolje nosi sa koronavirusom. Ponovno dan bez novo oboljelih, što svakako budi nadu u konačnu pobjedu, ali još je rano za slavlje. Od 28 ispitanih uzoraka brisa svi su negativni, a na testiranje je uzeto novih 27 briseva. Tri su pacijenta izliječena, tako da je u našoj županiji sada ukupno 7 izliječenih. O svemu tome izvijestili su na konferenciji za medije članovi županijskog stožera. Ja bih se svima zahvalio na ovim našim zajedničkim rezultatima. Vidi se da imamo jednu pozitivnu, da tako kažem, tendenciju i sve ovi rezultati, odnosno što imamo ovih zadnjih nekoliko dana, već zapravo jedan dulji period, 7-8 dana, su praktički pokazatelj i onih mjera koje se provode dugotrajnije u našoj županiji, svih naših ponašanja i građana i svega onoga što rade svi oni koji su u sustavu civilne zaštite, uključujući i zdravstvene ustanove. Ravnatelj zavoda pokazao je i graf prema kojemu je Istra već duže u jednoj horizontalnoj liniji, što pokazuje da smo na dobrom putu i da smo suzbili rast zaraženih. Prosječna dob oboljelih je 51 godina, a najveći broj njih je radno aktivno stanovništvo, između 30 i 60 godina. Oni koji jesu u bolnici su klinički stabilno. Od zadnje našeg obraćanja imali smo još jednu osobu koja je upućena u primarni respiracijski centar i to je bilo jučer. Ona je po informacijama koja ja imam danas, radi se o muškoj osobi u dobi između 45 i 50 godina. Po informacijama koje imamo iz KBC-a, mi kažemo hemodinamski stabilna, znači održanih respiracija, tlaka i pulsa. A dobra vijest je u tome da osobe, znači to bi bila treća osoba iz Istre koja je upućena u respiracijski centar, a prve dvije prethodno upućene su skinute sa respiratora, znači prati se uz liječenje respiratorom kliničko poboljšanje do faze da se može skinuti sa respiratora. Izvrsna vijest, znači to je dokaz da su sve mjere intenziteta liječenja u principu poduzete pravovremeno, a ne sa potencijalnim zakašnjenjem. I ostalih hospitaliziranih zbog koronavirusa su po kliničkoj i psihofizičkoj slici u dobrom stanju, kazala je ravnateljica, naznačivši da je dobra vijest i što među medicinskim osobljem Pulske bolnice nema zaraženih. Načelnik stožera također je izrazio zadovoljstvo trenutnim rezultatima te se osvrnuo na izdavanje e-propusnica, napomenuši da je problem s njihovim izdavanjem do nacionalnog stožera, a ne do županijskog. Kako ćemo i što ćemo danas napraviti, sve je otvoreno. Ja se nadam da će doći do prolongiranja uvođenja e-propusnica, barem za sljedeći tjedan. Ako će se i dalje danas ustrajati na tome, a vrlo malo primjera je da se to provelo na području Istarske županije, donećemo danas odluke o tome i bit ćete pravovremeno informirani. Jer moramo omogućiti da se taj problem riješi. Ne želim ni misliti da dovodimo u pitanje sve napore naših građana, građanki iz cijeloga sustava koji sudjeluju u tome radi sada birokratskog rješavanja papira, propusnice koja izaziva nervozu i nezadovoljstvo među našim građanima. Iz Županijskog crvenog križa izvijestili su da je u humanitarnoj akciji Zajedno protiv korone prikupljeno 66.200 kuna, te da je akcijom darivanja krvi prikupljeno 46 doza, a nova će se održati idući četvrtak 9. travnja. I za kraj preporuka ravnatelja zavoda, a na prijedlog epidemiologa, da se fizičko distanciranje odnosi ne samo na vanjski prostor, nego i kod kuće. Zato što pojedine epidemiološke obrade koje smo imali u zadnje vrijeme ukazuju da takva načina kućnih druženja postaju možda izvor kasnijih žarišta epidemije novih kontakata. Znači to što se odnosi da vani nema grupiranja ljudi, nema skupljanja itd. trebalo bi biti primjer da sad to ne bude zamjenski, da se ljudi skupljaju, druže u velikim grupama po kućama. Odnosno zato što onda imamo sve veći broj kontakata, iz takvih kontakata onda proizlaze novi kontakti i onda praktički imamo opet zatvoreni krug. Znači taj dio nekog socijalnog distanciranja, odnosno ostanka kući, bi trebao biti ostanka kući u najužem krugu onih koji jesu u tim kućama.